Ekipa moja, lijepi pozdrav sa Jaruna. Prije svakog treninga dobro se zagrijte, razgibajte i podignite radnu temperaturu. Danas je jedan lagani trening, svega 12 krugova, s time što ćemo svaki krug nadopuniti s jednom novom vježbom. Ja sam se razgibao, podignuo radnu temperaturu i krećemo. Prvo što ćemo raditi je skok prema naprijed. Naprijed ćemo 5 komada za redom. Skok naprijed, 4 provlačenje, 1, 2, 3, 4. Nakon toga spustimo se dolje, radimo 10 sklekova. To ćemo raditi uvijek, a u 3., 4. i 5. vježbu ćemo lagano stalno zamijeniti sa nekom novom vježbom. Radimo 10 sklekova, a ukoliko ne možete, raditi sklekove s koljena. Možemo. Skok prema naprijed, 5 komada za redom, vucite prste po podu. Sretno! Ajmo! Gotovo je prvi krug. Sad ćemo ponovo napraviti skokove prema naprijed, ponovno sklekove, ali sad radimo climber. Cross climber, 20 komada, suprotno koljeno, suprotni lakat. Polako. Druga serija. Climber cross 20, polako. Ok, krećemo sa našom 3. serijom. Sada za kraj nadodajemo 20 sumo čučnjeva, ma ništa, lagano, idemo, 5 komada. Deset sklekova, ukoliko ne možeš radi sa koljena, krećemo kop. Kroz koljena, 20, polako. Odlično, 20 sumo čučeva, prešli smo vama, dakle maksimalno otvorimo 20. Idemo, 4. serija, sada za sam kraj dodajemo stojeću vjetrenjaču, 20 komada. Sve znate, 4. serija, možete vidjeti to. Skokovi, petica, ajmo! Sklekova, ukoliko ne možeš raditi sa koljena, idemo hop. U 20 cross climbera, izdrži.
čučnjeva, otvori noge van, možeš i to, idemo. Dolje uda, gore izda. Ok, ovo je bilo 4 kruga, uzmite malo zraka, ponovite ponovno 4 kruga, onda uzmite još malo više zraka, ponovite još jedan put 4 kruga. Pozdrav sa Aruna, zdrav život postaje navika, ukoliko ste ovo odradili, svaka čast.